Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam govoriti točan mehanizam zašto ćete vi dobiti dijabetes tipa 2 i rezistenciju na inzulin, jer to je nešto od najbitnijih informacija u današnjem modernom načinu života. Dijabetes tipa 2 već danas pogađa svaku drugu osobu i rezistencija na inzulin u razvijenome svijetu. Dakle, vi koji možda sad gledate moj video zapis, vjerojatno već imate rezistenciju na inzulin, možda i dijabetes, a da toga niste svjesni. Ono što morate biti svjesni, radi lošeg načina života i uzimanja sintetskih lijekova, mi smo danas došli do toga da ljudi od dijabetesa umiru čak na 6. mjestu uzroka smrti u svijetu je dijabetes tipa 2, zato nemojte zanemariti ove jako bitne činjenice. Današnja video zapis će biti temeljno da saznate zašto dobivate dijabetes tipa 2 i onda ću vam na kraju emisije reći kako ćete ga sprečavati na najbolji mogući način. I moji dragi gledatelji, prije nego što radno krenem sa emisijom, moja nova knjiga koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi drugi dio je u prodaji od 1.11. Svi koji želite značajno obogatiti svoje znanje o prirodnim lijekovima, to možete napraviti dolje ispod video zapisa. Kada imamo oštećene stanice, one ne mogu ispravno obavljati svoj posao, pretvaranje energije, hrane u staničnu energiju. Oni postaju neučinkoviti strojevi. U idealnim zdravim okolnostima naše potrebe za energijom otprilike bi odgovarale našem unosu hrane, a cijeli bi se proces odvijao besprijekorno. Ali to nije ono što se događa. Budući da stanice tijela ne rade ispravno, pretvaranje masti i glukoze u energiju postaje veliki problem. Višak energije iz hrane koju jedemo pretvara se u masnoće u tijelu. Bilo koja stanica koja nije masna stanica, a ispunjena je masnoćom, veliki je problem, jer se normalne stanične aktivnosti blokiraju. Jedan od staničnih signalnih puteva koji se blokira kad je stanica ispunjena otrovnom masnoćom je inzulinska signalizacija, koja igra ogroman utjecaj na razinu šećera u krvi koji cirkulira našim tijelom. Ovom prevedeno znači, moji dragi gledatelji, mi enormno jedemo jako lošu hranu i u zadnjih 10-20 godina enorman je porast osoba koji imaju prekomjernu tjelesnu težinu. Prekomjerna tjelesna težina je jako opasna i danas znamo da preko 74% osoba, dragi moji gledatelji, 74% osoba razvijenog svijeta ima prekomjernu tjelesnu težinu. Što više masnoće imate u tijelu, većem ste riziku oštećivanja stanica, vašega zdravlja i razvijanja dijabetesa tipa 2. U normalnim okolnostima, kada dođe do porasta šećera u krvotoku, nakon jele i probave obroka bogatog ugljikohidratima, hormon inzulin se oslobađa iz gušterača i pluta tijelom, vežući se za inzulinske receptore na stanicama i signalizirajući tim stanicama da dovedu glukozne kanale iz unutrašnjosti stanice do stanične membrane, kako bi glukoza mogla teći unutra. Međutim, kada je stanica ispunjena masnoćom, ovaj proces signaliziranja inzulina je oslabljen. Glukozni kanali ne prolaze do stanične membrane, a glukoza se ne pušta u stanicu. Blokirano je. Ovo blokiranje se naziva rezistencija na inzulin, način na koji stanica se štiti od pretjeranog bombardiranja sa previše hrane iz energije ili glukoze. I da ovo jednostavnije još shvatite, moji dragi gledatelji, vi kad imate jako puno masti u vašemu tijelu, ta masnoća blokira normalno funkcioniranje između inzulina i vaše stanice. Vi morate shvatiti da inzulin je specijalan hormon koji dopušta da vi onu hranu koju pojedete i koji se u vašemu tijelu pretvori u energiju da uđe u stanicu i mi od toga živimo. Međutim, nakon prekomjernog konzumiranja drugog vremenskog perioda loše hrane mi razvijamo masnoće i sa vremenom naša stanica više ne funkcionira kako treba i razvijate prvu početnu fazu preddijabetesa, a to 50% osoba već ima, to se naziva rezistencija na inzulin. Stanica zna da zbog mitohondrijskih problema ne može pretvoriti tu sirovinu, glukozu, u staničnu energiju, pa blokira ulazak glukoze u stanicu. Inzulinska rezistencija uzrokuje da glukoza ostane u višku u krvotoku gdje uzrokuje niz problema. Tu priči nije kraj. Tijelo je vrlo pametno. Ono zna da višak šećera u krvi koji cirkulira krvotokom može uzrokovati probleme, pa se jako trudi potaknuti stanice da ga preuzmu. To čini potičući gušteraču da proizvodi mnogo više inzulina, što dovodi do visokih razina inzulina u krvi, kako bi se prevarila blokada signaliziranja inzulina. I zapanjujuće ovo djeluje neko vrijeme. Godinama tijelo možete prekomjerno kompenzirati svoju otpornost na inzulin samo pumpanjem viška inzulina, bombardiranjem inzulinskih receptora i tjeranjem glukoze u stanice. Tijekom ovoga razdoblja
prekomjerne kompenzacije razine šećera u krvi mogu izgledati normalne i zdrave stanice, dok su zapravo u igri teška disfunkcija i inzulinska rezistencija. S vremenom pretrpana stanica, ispunjena masnoćom i disfunkcionalnim mitohondrijima, jednostavno ne može nastaviti trpati glukozu u sebe i ovo je trenutak kada počnemo vidjeti jaki porast šećera u krvi koji se naziva dijabetes. Ajde, molim vas, jako dobro zapamtite. Ja pokušat ću reći što je jednostavnije moguće. Vi možete imati rezistenciju na inzulin i dijabetes dugi niz godina da vi ne osjećate abnormalno značajne simptome. I to je najveći problem ovoga svega. Loša hrana uzrokuje prekomjernu tjelesnu težinu i loše funkcioniranje stanica. I vaša stanica, kada ne može primiti energiju, vama u krvotoku ostaje prekomjerna količina šećera. To je ono što ću vam reći. Otprilike 90% hrane koju mi danas jedemo uzrokuje značajno povećavanje šećera u krvi. Kada se ne razgradi, on puta kao šećer u cijelom organizmu. I prekomjerna razina šećera u vašem tijelu uzrokuje ogroman broj problema i bolesti. I zato je dijabetes toliko opasan, jer se već je praktično za bilo koju bolest u našem tijelu. Danas dijabetes tipa 2 i rezistencija na inzulin pogađa 50% odraslih osoba u razvijenom svijetu i sve će biti gore i gore. Čak 30% djece ima rezistenciju na inzulin ili dijabetes. U suštini problema glukoza i masne stanice se pretvaraju u toksičnu masnoću, koja uništava normalnu funkciju naših stanica. Stanica ne može primiti glukozu, koja ostaje u krvotoku i širi se tijelom uzrokujući velike probleme. I da bi situacija bila još gora, povećani šećer u krvi stimulira funkciju imunološkog sustava i potiče stvaranje slobodnih radikala koji uništavaju naše tijelo. Dakle, imamo lošu funkciju stanica koji dovodi do upala i oštećenja organa. Postoji mnogo primjera kako dijabetes i povećani šećer uništava tijelo. Na primjer, kako nastaju bore. Povećana razina šećera u krvi se veže na glavni protein u koži koji se naziva kolagen. Kolagen ne može funkcionirati i imate povećanje loših stanica koji se pokazuju kao same bore. I to je najveći problem što možete zamisliti. Taj šećer toliko kola u našem tijelu da on uništava praktično bilo koji organ. Možete zamisliti, i problemi sa srcem se kasnije vežu sa dijabetesom, bolesna jetra, bolesni bubrezi, problemi sa imunitetom. Zapravo ne možete navesti jednu bolest koja kasnije nije vezana sa abnormalnom prekomjernom razinom šećera. Zato vi danas razmišljate da deseci ili stotine miliona osoba ima dijabetes u svijetu. A to je sve ova glavne. I ono što mi najgore, da mi ne razmišljamo o tome ništa. Nas niko ne educira, osim eto mene možda, ima nas par u svijetu koji se educiraju što je zapravo zdrav način života i što su prirodni lijekovi. Da spriječite ovakvu vrstu bolesti i oboljenja. Ono što vam želim reći, moji dragi gledatelji, vi koji niste svjesni toga, rekao sam da je dijabetes povezan sa svim najgorim bolestima modernog čovjeka. A to znači visoki krvni tlak, i srčani udar, i moždani udar, i problemi sa venama, i problemi sa imunitetom, i sa jetrom. Dakle, sa svime timama je povezana visoka razina šećera u krvi. Ovu hranu koju mi jedemo je krcata lošim kemikalijama koji značajno stimuliraju proizvodnju inzulina u tijelu i kad taj inzulin više ne djeluje, mi smo u totalnom kaosu. I o tom vodite računa. Zašto dobivamo dijabetes kao nikada u povijesti? To je jedenje previše loše hrane, posebno bogate šećerima i rafiniranim ugljikohidratima. Previše stresa, previše sjedenja, previše toksina iz okoliša, previše sintetskih lijekova, previše gledanja monitora, previše pesticida, premalo spavanja i premalo nutrijenata u hrani koju jedemo. Ovi trendovi danas zarađuju trilijone eura određenim industrijama za koje vi jako dobro znate i ono što morate znati, u današnjem modernom načinu života je najveći broj bolesnih osoba otkad je povijesti čovječanstva. Znate što je još gore, moji dragi gledatelji? Razmišljate ovako. U zadnjih 10 godina je enorman broj porasta bolesnih osoba. To se toliko rapidno počelo kretati prema gore da zapravo ne bi čovjek vjerovao. Od srčanog udara, moždanog udara, demencije, dijabetesa tipa 2, raznih vrsta raka su abnormalnom porastu, a sve vam je vezano za ovo što sam rekao. Prekomjerna tjelesna težina, enormno krcanje hrane bogate sa kemikalijama, enormno gutanje lijekova. Mi toliko lijekova pijemo da vi ne možete vjerovati. Svaki dan se milijarde lijekova pije. I mi dovodimo se do toga da smo onda svi pod velikim stresom, svi gledamo monitore, ne krećemo se, ne vježbamo.
I što onda očekivati? Samo teške bolesti. Vi ovo sve da popravite i da spriječite, onda bi trebali početi puno više znati o svome zdravlju i zdravom načinu života. Koji je najjednostavniji način da budete zdravi i da preuzmete zdravlje u svoje ruke? Dobro, slušajte. Prvi korak je da počnete učiti što je zdrava prehrana i kako se prakticira isprekidani post. Koji je najzdraviji režim prehrane na svijetu? Drugi korak je da naučite najbolje prirodne lijekove za vaše bolesti. Koji su, kako se primjenjuju, koji su preporučene dnevne doze i sl. Sve ove informacije puno više imate u mom kompletu 3 knjige. Prva knjiga se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti. Druga i treća knjiga se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi, prvi i drugi dio. Na 800 stranica imate sve što vam treba da naučite kako se braniti od najgorih bolesti modernog čovjeka sa znanjem i prakticiranjem zdravog načina života. Komplet od moje 3 knjige na hrvatskom jeziku su dostupne odmah sa 30% stranica na internetskoj stranici mariolab.hr. Ono što vam želim, moji dragi gledatelji, reći, ne može biti jednostavnije nego da počnete učiti što je zdrav način života. U mojim knjigama imate sve, dakle moje iskustvo 25 godina rada sa pacijentima i učenja o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ja bih prvi vama rekao da jedete lošu hranu i da gutate lijekove svaki dan i da ćete biti zdravi. Nažalost, situacija je potpuno suprotna. Ono što mi trebamo raditi je promijeniti način života, ali mi njega ne možemo promijeniti kada mi ne znamo što je zdrav način života, je li tako? I eto vam moje knjige. Knjige, ako hoćete, čitajte, ako nećete, onda ćete dalje živjeti u neznanju i bit ćete to di jeste. I još jedna stvar što je danas postala nevjerojatno katastrofalna, moji dragi gledatelji. Znate što se meni događa? Veliki broj vas ne zna kakav ja život vodim i što sve ovo radim da bi vi dobili sve ove informacije potpunosti besplatno. Ja sam danas vjerojatno jedini medicinar u cijelom svijetu koji je posvetio vama moj život. I sve informacije koje zadnjih 5 godina u 4500 video zapisa sam dao vama besplatno. I uvijek gledam kako da vama pomognem i da dobijete najbolje moguće informacije da budete zdravi. Tako sam napravio možda 200 video zapisa o dijabetesu na mome kanalu. I u svim mojim istraživanjima jedan od ključnih razloga kako ćete biti zdravi je da unosite u vaše tijelo dodatke prehrane koji moraju biti izvanredni prirodni lijekovi. Dakle, ne možete unositi svakakve dodatke prehrani jer je velika većina njih kompletno smeće. I ono što se dogodilo u zadnje vrijeme, zapravo u zadnjih 5 godina u mojoj ordinaciji je bilo nekoliko desetaka kompanija koje su tražile da ja njih reklamiram vama. Ja nisam nikoga reklamirao 5 godina jer su bile loše kompanije. I što se sad dogodilo? Možete zamisliti, moji dragi gledatelji, ovo su nekakve nove nevjerojatne stvari. Broj 1 kompanija u Europi za dodatke prehrane, jedna od najboljih kompanija na svijetu, se naziva Fitline. Ova kompanija je čudesna kompanija koja proizvodi čudesne dodatke prehrane koje pomažu danas stotinama tisuća osoba u svijetu. Imaju preko 200 distribucijskih centara u cijelom svijetu. I ljudi uživaju, zdravi su jer koriste njihove dodatke prehrane. I oni su naravno željeli, došli su u komunikaciju sa mnom i ja sam bio nedavno čak i kod njih u Njemačkoj u firmi, zapravo u jednom glavnom sjedištu firme. Ja sam se oduševio. Upoznao sam znanstvenike, upoznao sam njihovo vodstvo, to je nešto nevjerojatno uopće za pomisliti. I sad kako ja razmišljam da ja vama pomognem, ja sam bio iznimno sretan da ja napokon mogu vama reći kupite ove dodatke prehrane, jer su najbolji što možete zamisliti. Vi ste pitanje mene postavljali tisućama puta svih ovih godina, ja nikad nisam to mogao odgovoriti jer nisam htio vam ništa odgovarati. I zamislite danas, ja sam ušao u jednu veliku suradnju sa Fitline. Fitline je najbolja kompanija na svijetu, a ja sam vjerojatno jedan od najpoznatijih medicinara specijalno na internetu diljem svijeta. I svi mi znate da je meni stalo da vi budete zdravi. I zamislite sad mene, ja sad vama preporučujem da vi čitate knjige i da uzimate najbolje dodatke prehrane na svijetu. Zamislite koja je to katastrofa za jedne određene osobe koji će sad dole ispod video zapisa komentirati: Mario se prodao. Znate koliko sam u zadnje vrijeme, u zadnjih 3 tjedna, kako sam počeo reklamirati dodatke prehrane Fitline-a, dobio enorman broj osoba koji kontinuirano svaki dan komentiraju kako sam se ja prodao. Zamislite meni, ja u 5 godina nisam stavio jednu reklamu za nikoga i onda sam se prodao. I vi svi koji me slušate, meni malo to teško pada jer sam cijeli svoj život posvetio da vi budete zdravi. Ali ono što ću vam sad reći, moji dragi gledatelji, Fitline je najbolja kompanija na svijetu. Ja sam tu gdje jesam i mi smo u jednoj velikoj suradnji da svima vama pomognemo. Svi vi koji to ne vjerujete i koji želite loše komentirati, molim vas nemojte komentirati, gledajte video zapis negdje drugdje, širite svoju mržnju. A svi vi koji hoćete biti zdravi, imam nevjerojatnu vijest za vas.
Mario Lab, uskoro, i to će već biti od sljedećeg tjedna, otvaramo ekskluzivno, sada govorim, web shop Mario Laba sa najboljim Fitline dodacima prehrani. Apsolutno ćete biti šokirani što ćemo poboljšati vaše zdravlje. Dakle, Fitline ima 31 godinu razvijanja dodataka prehrane sa najboljim znanstvenicima na svijetu. Uskoro, moji dragi gledatelji, ja sam ostao šokiran, to je sad najnovija informacija od prije par dana iz Njemačke, dogovorili smo nevjerojatnu suradnju. Vi ćete sada kao nikada u svijetu odmah dobiti mogućnost od sljedećeg tjedna 10 najboljih prirodnih lijekova Fitline dodataka prehrane. Jedan od njih će biti, ja govorit ću vam, ovo će biti senzacionalno. Ovdje kutijica se naziva za zdravlje zglobova. Uskoro ćete dobiti najbolji dodatak prehrani za zdravlje vaših zglobova, koji će vam mozak stati. Znate što se još dogodilo, moji dragi gledatelji, što vi ne znate, a znaju oni možda koji me malo intenzivnije prate. U zadnjih 5 godina barem je bilo 40 do 50 proizvoda raznih kriminalaca i kriminalnih kompanija koji su kupili negdje, ne znam, u Kini za 3 centa nekakvu kremu i mene zaljepe ovako na jedan proizvod i kaže da Mario reklamira. Ljudi su masovno kupovali lažna kreme, lažne tablete, lijekove, kako god, na osnovu moga imena. Nikada i nikoga nisam reklamirao, samo najbolji na svijetu, jer je Fitline najbolji. Ja mislim da sam tu ja izvanredan. Uskoro, za zglobove, uskoro, pogledajte ovo, moji dragi gledatelji, mnoge, izvanredan prirodni lijek za bolesti srca i krvnih žila. Imat ćete dostupno prirodni lijek za čišćenje organizma od toksina, detoksikaciju, za jetru, za bubrege, fenomenalno. Uskoro ćemo imati, moji dragi gledatelji, nešto što se nazivaju probiotici. Moj sin ovo obožava. Moj sin pije probiotike, pravi se jogurt na specijalan način i izvanredan dodatak prehrani. Svi koji još niste kupili, imamo nešto što se naziva Power Cocktail, dodaci prehrani i optimalni set. Biće puno tih informacija koje će vama poboljšati vaše zdravlje. Imate knjige, imate dodatke prehrani i vaše zdravlje u vašim rukama. Nije vaše zdravlje u doktorima, nije vaše zdravlje u, ne znam, susjedima, ne znam kome drugome. Ali vi to morate napraviti, morate odlučiti. Oni koji ne žele živjeti zdravo, oni koji ne cijene recimo moj trud i moju žrtvu svih ovih 25 godina, ja vas jako molim, nemojte dolje ispod videozapisa pričati ko sam, šta sam, da sam se prodao. Ja ovo sve radim za vas, moji dragi gledatelji. Svi koji me imalo pratite, znate ko sam i šta sam. A sva ovaj zlo, dakle, ljudi jednostavno ne žele da vi budete zdravi. Možete misliti za mene, ja sam sada došao i zarađujem nenormalne novce na vama. Možete misliti. Ne morate kupovati ništa od ovoga za Boga miloga. To je samo za one osobe koji možda poštuju mene i moj rad svih ovih godina. I ne dajte Bože, dragi, da ja vama preporučim nešto dobro. To je katastrofa. I zato, moji dragi gledatelji, vi koji me redovito pratite svih ovih godina, ajde malo dolje više komentirajte ispod videozapisa. I kad krenem napadati ovo što ja pričam i što podržavam zdrav način života i prirodno liječenje, i zato što je još interesantno, moji dragi gledatelji, ja vam 25 godina radim s pacijentima. Ja kad sam počeo pacijente liječiti sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima, prije nekih 17-18 godina, ja sam 99% pacijenata izliječio. Ne kemijskim lijekovima, ne lošim načinom života, nego zdravim načinom života i prirodnim lijekovima. I onda vam danas govorimo o dijabetesu. Ne govorim ja to vama zadžabe o dijabetesu. Dijabetes je jedan od najgorih bolesti modernog čovjeka. Umiru masovno ljudi od dijabetesa. A mi toga nismo svjesni jer idemo svaki dan u McDonald's, u dućane, pušimo, pijemo i radimo, ne znam, i onda sve zaljevamo lijekovima. I nećete biti zdravi, ne možete biti zdravi. A što znate što je najgore o svemu tome, možda najinteresantnija informacija. Vi svi možete biti zdravi, a to uopće nije teško. Vi samo morate imati znanje i malo se potruditi. Zašto da to mi ništa ne radimo, onda sijemo mržnju zapravo diljem interneta i onda mi koji radimo po 16-18 svaki dan, sati svaki dan, desetljećima, onda mi ne valjamo, jel tako? Ne daj Bože da ja vama pomognem, katastrofa. Međutim, dragi gledatelji, niko nas neće zaustaviti. Ja sam tu da vam pomognem, pomogaćem milionima osoba, generalno ljudi su oduševljeni sa ovim što vam radim i ja ne mislim stati, bit ćemo još vići. Ima puno novih informacija, ajde zapravo već kad pričamo o svemu reći vam još nešto. Uskoro dolazimo, i to će biti vezano za Hrvatsku i Srbiju, a i za okolne zemlje, bit ćemo ja osobno zajedno sa Fitline kompanijom ćemo raditi specijalne seminare, učenja, edukacije o zdravom načinu života i prirodnim lijekovima. To će biti genijalno, jer ćete moći mene uskoro upoznati u raznim seminarima. Imaćemo u Zagrebu, imaćemo u Beogradu, u Srbiji, imaćemo u okolnim u Slovačkoj, u okolnim zemljama i mi ćemo uskoro to raditi u cijelom svijetu.
Ja ću osobno vas educirati uživo, imat ćete čak opciju kupiti moje knjiga, uzet ćemo ovu situaciju da ovakve dodatke prehrani vama damo, da ih vidite uživo i da ih možete koristiti. Jer ovo je obiteljska kompanija koja je najbolja na svijetu jer se upravo raširila zato što su izvanredni. I što je najveća stvar, vi svi možete biti dio tih kompanija. To ću vam govoriti na seminarima, kad će biti seminari, u koje doba, u kojem mjestu, uskoro će vam reći, samo za vaše zdravlje. I Mario Lab i Fitline, tu smo da vam pomognemo. Za sve koji hoće biti zdravi. Koji ne žele biti zdravi, Bože moj, gledajte nekakve druge video zapise i svoju mržnju šijete nekome drugome. Jer ne znate ni tko smo, ni što smo, ali tako. Moji dragi gledatelji, hvala što me pratite. Pratite me i dalje. Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj i prije nego što odete, htio bih vam reći koji je jedan od najboljih minerala za sprečavanje dijabetesa, to je jako bitna informacija, pogledajte ovom video pored mene. Hvala još jednom, vidimo se drugi put. Lijepi pozdrav!